da je svim ljudima život sačuvao. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, prošlo je 25 godina od kada su oni koji su sebe nazivali srpska vojska i policija počinili genocid u Srebrenici. Posljedice tog zla koje se obrušilo na naše živote osjećamo svi na mnogo načina u našoj zemlji i svijetu. Kolika je bila silina tog zla koja se sručila na Srebrenicu, govori nam i to s kakvim poteškoćama se susrećemo i danas kada ga pokušavamo zaustaviti i prekinuti. Sada mnogo jasnije vidimo da se zlo genocida iz Srebrenice ne može lahko savladati i da će njegov otrov još dugo kružiti ovim prostorima. Pa ipak, uprkos svim poteškoćama, život u Srebrenici se obnavlja. Istina o onome što se dogodilo polako, poput sunčevih zraka, razgoni tamu koja bi željela vječno vladati ovim prelijepim gradom. Ljudi prilaze jedni drugima, svjesni tereta koji im je natoveren na njihova slabašna pleća. Vjerujem da će muslimani, katolici, jevreji i pravoslavci ovoga grada naći načina da razumiju jedni druge i da jedni drugima pomognu. Prošlost koja je teška može biti i prilika za bolje upoznavanje i za bolju budućnost ako prihvatimo istinu kao vodilju. Svi dobri ljudi sa svih strana trebaju pomoći Srebrenici, ne tako što će šutjeti onome što se dogodilo, već upravo tako što će nastojati objasniti odakle je zlo došlo, kako bi ga se razumjelo. Srebrenica bi trebala postati mjesto kulture sjećanja, ne samo na genocid u njoj, već na sve što nam se događalo 90. godina prošlog stoljeća. Danas smo se okupili na mezarju u Potočarima, da se molitvom, namazom i dovom sjetimo naših najmilijih. Mi vjerujemo da su naši šehidi živi i da se raduju našem dolasku i svakoj našoj fatihi koju im proučimo. Svaka naša posjeta njihovom mjestu boravka, ovim mezarima u Potočarima, neprekinuti je živi razgovor koji traje i koji donosi smiraj dušama onih koji jedni za drugima žude. Neka svaka naša posjeta šehidskom mezaristanu bude naš zavjet da ćemo ostati okrenuti dobru i miru među ljudima. Kolika je blagodat mira znaju oni u koje se uselio nemir, kojima je nanesena teška bol i patnja. Pa ipak, braćo i sestre, budimo svjesni Božijeg obećanja da je žrtvi ostavljena posljednja riječ, molitva, i da između molitve žrtve onoga kome je nepravda učinjena i uzvišenog Allaha nema perde niti zastora. Braćo i sestre, uputimo dove za nas, za naše najmilije, za žive i mrtve, za našu domovinu i narod u ovom danu sjećanja na braću i sestre čiji životi su postali vječni zalog naših zemaljskih života. Gospodaru naš, oprosti našim živim i mrtvim, našim mladim i starim, muškarcima i ženama, prisutnim i odsutnim. Gospodaru naš, koga od nas poživiš, neka proživi u imanu, a koga od nas pozoveš sebi, neka umre u islamu. Gospodaru naš, tebi okrećemo lica naša, moleći te za tvoju pomoć i zaštitu, zaštiti nas i druge od zle napasti naše i zle napasti dušmana naših koji prema nama mržnju pokazuju i samilosti nemaju. Gospodaru naš, obraduj naše šehide tvojom zaštitom, milošću i oprostom, onako kako si im to u svojoj knjizi obećao. Gospodaru naš, pomozi nam da se u pršima našim ne nastani mržnja i osveta prema onima koji su nam zlo učinili, već da uvijek postupamo po pravdi koju ti zahtijevaš. Gospodaru naš, primi naše dove
i dove onih koji su nas u vjeri pretekli. Učvrsti nam pouzdanje u Tvoju riječ i zaštiti nas od naroda koji ne vjeruje. Gospodaru naš, podari svim ljudima svoju milost i blagoslov i uputi nas stazama mira i dobročinstva kojima ćeš Ti biti zadovoljan. Gospodaru naš, ako pogriješimo, podari nam snagu Ademovog alejhiselam pokajanja. Ako nas zamrači krivovjerje, osvijetli nam put Ibrahimovom alejhiselam povjerenjem. Ako nas zadesi nesreća, pouči nas Nuhovoj lađi spasa. Ako nas uhvati strah od silnika, osposobi nas Musavom hrabrošću. Ako nam se ponudi mržnja, spasi nas i Isavom ljubavlju. Ako budemo protjerani iz domova naših, osnaži nas Muhammedovom alejhiselam žudnjom za povratkom domovima našim. Molimo te, gospodaru naš, ujedini naša srca u vjeri i ljubavi, učvrsti korake naše u istini i pravdi, osnaži volju našu u bratstvu i slozi, udruži misli naše u domu i domovini. Gospodaru naš, molimo te da tuga bude nada, da umjesto osvete bude pravda, da majčina suza bude molitva, da se više nikada i nikome ne ponovi Srebrnica. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha, leha ma kesebet ve alejha mektesebet, Rabbena la tu'akhidna in nesina au ahta'na. Rabbena wa la tahmil alejna isran kema hameltehu ala alladhina min qablina. Rabbena wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'afu anna, waghfir lana, warhamna, anta maulana, fansurna ala alqawmil kafirin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الفاتحة